Cijenjeni gledatelji, u drugoj sezoni emitiranja emisije Vinkovačke televizije Gori lampa, u drugoj emisiji naši gosti su najbolji hrvatski tamburaši. Već su bili naši gosti u prvoj sezoni emitiranja ove emisije, ali sada isto tako imamo jedan snažni razlog. Nastao je jedan novi album koji se zove Nostalgija. Želim pitati Stanka Šarića, jesu li ove tambure najboljih postale malo nostalgične? Pa tambure uglavnom nemaju nekih svojih osjećaja, nego možda donesemo mi osjećaj u tambure, a nostalgija je zapravo u našim srcima za svim onih godina koje su za nas. A mi idemo u susret 25. obljetnici djelovanja najboljih hrvatskih tamburaša, a prije toga, naravno, zvali ste se Zlatni Dukati do 1996. godine. Ja vam zahvaljujem na lijepim željama na sljedećih 5 godina, no u našim godinama daleko računati i mjesec dana. Ja se moram malo šaliti. Ja se jedino nadam da ćete nas pozvati na vašu važnu obljetnicu, znači 2008. godine. Svakako, ja zahvaljujem naravno i televiziji Vinkovačkoj koja nam omogućuje da dakle, putem vašeg programa promoviram naš najnoviji album dakle, koji se zove Nostalgija. Znači, nakon Nek zvone tambure došli smo do Nostalgije. Što reći najvažnije o ovom albumu? Gledajte, što reći, zapravo nemam što pametno reći, mogu reći da je to možda jedan od naših najčudnijih albuma, zapravo je složen kao kompilacija od pjesama koje smo izvodili na festivalima protekle dvije godine, na njemu ima nekoliko pjesama koje su rađene u aranžmanu, dakle vrlo je šarena, ako možemo tako reći, i u nekom aranžmanskom smislu i po izboru pjesama, po izboru autora. Dakle, vrlo je, ajmo reći, šaren i vesel, kako tako reći. A to je dobro, uz ove tambure, naravno, vesele. Je li želite istaknuti nekoga od tekstopisaca, od vaših suradnika? Ja svakako želim istaknuti Marija Vestića, jednog vrstog tekstopisa i autora glazbe iz našeg kraja Županje. Svakako bih spomenuo gospođu Bubu Bognar, koja također je autorica nekih od tekstova na ovom našem albumu. Dakle, evo, neka mi ostali ne zamere što sad u ovom trenutku ne mogu sjetiti. I se uglavnom ima dosta to imena, pa nekom drugom zgodom ćemo njih pomenuti. Stanko, hvala vam lijepa. Da vas oslobodim onoga da vi predstavljate vaše kolege svirače. Evo, ja ću zamoliti njih same da se predstave. Znači, primaš je? Ja sam Denis Špegelj, sviram prima. Recite, Denis, vi ste koliko godina već s ovim sastavom? Pa već, evo, 8 godina, kako nastupam sa najboljim hrvatskim tamburašima. I to vrlo uspješno. Denis Špegelj je došao nakon, nažalost, Hrvoja Majića koji nije više živ. Hvala vam, Denis. Evo, malo ću ispred proći. Ovdje je jedan od onih začetnika Zlatnih Dukata uz Stanka Šarića, Štitarac. Mata Lukačević. Koji ima ovu najveću tamburu. Kako je vi zovete? Begeš, uglavnom Begeš. A Berde, bas prim, ne? Bas prim je ono što Mirka svira. Da. Berde, Begeš, bas, sve jedno. Mislila sam na bas, da. Naravno. Recite, je li vi znate tko je ovaj bas, ovaj Begeš sagradio? Ne znam, ali navodno je kontrabas talijanski prerađeni. I u dobrim je rukama, Mato, očito. Nadam se. Hvala vam. Evo još jedan Mato. Ja sam Pišta. A znači Mato koji je Pišta, a prezime? Miličić. Lijepo. Vi ste kontraš? Da, da. Od kada ste u najboljima? Od prvih dana. Isto tako? Da, da. I recite, brzo je prošlo svih ovih 24, idemo u susret 25. obljetnici. Pa vrlo brzo. Nastupate li u Štitaru? Ja u Štitaru vrlo rijetko nastupam, zato što nema potrebe, svi nas tamo znaju, pa onda. Kod kuće se uvijek ima najmanje vremena, jeli? Hvala vam. Evo tu sam još kod jednog tamburaša, to je? Ja sam Kruno i sviram čelo. Kruno Golubičić. Kruno Golubičić, sviram čelo već godinu i pol dana u najboljim hrvatskim tamburašima. Evo, lijepo je vidjeti čelo, a isto tako lijepo je i čuti svirku, dakako, i na violini, koju je nekad, koliko znam, imao ovaj sastav. Što vi kažete, hoće li doći možda nekad violina među vas? Pa možda, onako, ko što je onda dolazilo, ali ja nisam ništa siguran, nemam pojma.
Ali vi ste, Kruno, nakon Stanka Šarića i solist? Jesam, na ovom zadnjem albumu 3 pjesme sam potpio ja. Hvala i vama. I evo, tu sam kod gospodina. Mirko Gašparović, sviram bas prim. Koliko godina? Pa, od početka. Veteran. Što bi vi kazali, cijeli svoj život. Rodili ste se s tamborom. Pa, od prilike, da. Lijepo, Mirko. Cijenjeni gledatelji, evo, to su naši najbolji hrvatski tamburaši. Idemo poslušati njih i pjesme iz njihovog albuma Nostalgija.